Zahvaljujem potpredsjedniče, uvažena državna tajnice sa suradnicima. Pa evo još jednom na samom početku pohvala i ministarstvu i državnoj tajnici i naravno osobito upravi ribarstva i odjelu za slatkovodni ribolov. Zašto ovo govorim? Upravo iz razloga što je sama suradnja prilikom donošenja ovoga zakona bila uistinu dobra i kada bi sva ministarstva bila ovoliko otvorena za suradnju i sugestije, mislim da ne bismo niti u ovom Visokom domu imali nikakvih problema, niti mi kao zastupnici, niti vi kao predlagači. Između dvaju ovih čitanja zakonskih prijedloga održao sam i nekoliko sastanaka sa vodstvom Hrvatskog športskog ribolovnoga saveza i konačno održali smo i zajednički sastanak u Ministarstvu upravi za ribarstvo i naše sugestije i primjedbe bile su uglavnom vezane uz onaj dio sportskoga ribolova i smatram da smo u tom dijelu, ako se ne varam, 6 članaka smo izmijenili i učinili jedan korak prema naprijed, prema poboljšanju. Time smo dodatno pojasnili i definirali određene pojmove i situacije za koje se u praksi uočilo ili da nisu dovoljno dobro definirani ili da su se u praksi drugačije tumačili odnosno zlorabili. Jednako tako osigurana je i prednost na javnom natječaju za dodjelu ribolovnoga prava ovlaštenicima kojima to ribolovno pravo nije bilo oduzeto i ovo smatram izrazito pozitivnom odredbom, osobito zbog straha pojedinih ovlaštenika, kao što smo mogli čuti i u obilasku terena, koji su se, možemo to reći, bojali određene privatizacije voda, a čime je zapravo i ovom zakonskom odredbom ta mogućnost otklonjena. Jednako tako i u slučaju udruživanja ovlaštenika u viši oblik, ova prednost ostaje, što je po meni jednako tako vrlo bitno. Zahvaljujem se također i na uvaženoj sugestiji da se u slučaju proglašenja elementarnih nepogoda može pristupiti reviziji, a ne mora kako je bilo u prvom zakonskom, u prijedlogu u prvome čitanju. Time su zapravo izbjegnuti i nepotrebni troškovi mnogim ribičkim društvima u slučajima kada elementarne nepogode ne uzrokuju situaciju koja bitno mijenja stanje na terenu. Spomenut ću primjer iz svog Ogulina i naše rijeke Dobre koja je izrazito bujična i vrlo često smo zapravo izloženi elementarnim nepogodama, ali potočna pastrva koja je tamo autohtona u tim situacijama u većini odnosno u najvećem dijelu se zadržava na svome primarnom odnosno prvobitnom staništu. Također, otvaranje mogućnosti da se sredstva iz naknade za ribičke dozvole mogu koristiti i za edukaciju, ovlaštenicima se omogućilo zapravo provođenja niza aktivnosti za koje su i prema prvom prijedlogu bili zakinuti. Međutim, sve su to teme o kojima smo već raspravljali i u prvom čitanju i sad ne bih se htio previše ponavljati, ali nakon rasprave u prvom čitanju moram priznati da sam se i sam dosta iznenadio reakcijama i brojem ljudi, ribiča, ribolovaca, odnosno i samih udruga koje su me kontaktirale i očito je da je veliki interes i za samu ovu temu, ali i za sam ovaj zakonski prijedlog. I u razgovorima s jedne strane sa predstavnicima saveza mogu reći da su vrlo dobro upućeni u samu problematiku i poboljšanja koje ovaj zakon donosi. Međutim, iz kontakta sa samim ribičima stječe se dojam da su upravo oni vrlo slabo ili gotovo nikako informirani općenito o zakonskim prijedlozima, a kamoli tek o izmjenama ovoga zakona ili dopuna. Između ova dva čitanja, ako se ne varam, održavale su se, tako to i kalendarski nekako dolazi, većina skupština ribičkih udruga i nadam se da je vodstvo udruga omogućilo članstvu uvid u sam ovaj zakon i same izmjene koje on donosi. Jednako tako dosta je upita bilo i zbog izmjena u raspodjeli prihoda iz naknada za ribičke dozvole i bojazni hoće li zbog toga se mijenjati cijene, ukupne cijene ribičke dozvole, odnosno hoće li one rasti. Poznato nam je da, možemo to tako reći, takozvana ukupna cijena se sastoji od one zakonom propisane naknade koja se preraspodjeljuje na savez, proračun RH i na ovlaštenike u omjeru 40:40:20, te od onog dijela čiji je iznos zapravo koji određuje samostalno ovlaštenik ribolovnog prava koji služi za poribljavanje, ribočuvarsku službu i ostale potrebe društava odnosno udruga. Ono što je bitno i mislim da treba naglasiti da se ne bi stvarala, neću reći panika, ali tako nekakva bojazan da se u naravi ništa bitno ne mijenja i nema razloga da cijene godišnjih dozvola rastu. Uostalom,
to je zabrinulo mnoge, ali uostalom to nam je potvrdila i državna tajnica u završnom obraćanju nakon prvoga čitanja. Ono što je evidentno iz svih tih razgovora i kontakata na terenu i sa ribičima i udrugama, a to je jedno, da zapravo na terenu imamo vrlo šaroliku praksu upravljanja društvima, šaroliku praksu gospodarenja vodama i ponoviti ću ono već što sam ranije rekao, da dio društava odnosno dio ovlaštenika ne komunicira dovoljno sa svojim članstvom, koje nije upoznato niti sa osnovnim odredbama zakona koje vrlo često uzimamo i zdravo za gotovo. Također uočeno je da pojedini ovlaštenici ne gospodare odgovorno sa vodama, odnosno da gospodare odgovorno samo dijelom voda, da postoje vode u koje se vrlo mnogo ulaže, koje su primarne, a da s druge strane imamo vode koje su ili prepuštene same sebi ili entuzijazmu pojedinaca. To su stvari koje definitivno moramo mijenjati u budućnosti i koje naravno nisu do predlagača odnosno do ministarstava, nego zapravo do odnosa unutar samih društava u odnosu na relacijama vodstva, društava i njihovog članstva. Ono što je do ministarstva i čiji stav u potpunosti ću ponoviti još jednom pozdravljam jest i rješavanja problematike i kategorije tradicijskoga ribolova. Ovim zakonom omogućujemo uporabu tradicijskih ribolovnih alata, ali isključivo izvan zaštićenih područja prirode u kojima se teži ka smanjenju ribolovnoga napora, što vrlo često spominjemo, i na zakonom jasno propisan način i naravno u sklopu gospodarskoga ribolova. Evidentno je da ovaj zakon ide u smjeru poboljšanja. Zakonska regulativa nam je, mogao bih reći, zapravo usudio bih se reći, jedna od boljih, ako ne i najbolja u zemljama u okruženju i vrlo često smo svjedoci da i neke druge zemlje zapravo idu tragom naših rješenja i zapravo možemo reći da ih i kopiraju, a na nama je da upravo ovaj zakon koji smatram vrlo dobrim i na terenu radimo na što boljoj njegovoj provedbi. I na kraju evo još jednom zaključno zahvala i ministarstvu na suradnji, na uvažavanju i većine sugestija i prijedloga. Hvala lijepo.